iz tumačenja o proroku Izai Euzebija Cezarejskog biskupa, glas onoga koji viče u pustinji. Glas vapijućeg u pustinji, pripravite put gospodnji, poravnite staze Boga našega. Otvoreno pokazuje kako se ono o čemu govori proročanstvo neće dogoditi u Jeruzalemu već u pustinji, a to je ono što ima nastati, da se slava gospodnja pojavi, i da spas Boži bude obznanjen svakom tijelu. I to se povijesno i doslovce ispunilo tada, kad je Ivan Krstitelj propovjedao spasonosni dolazak Boži u Jordanskoj pustinji, gdje se spas Boži i pokazao, jer se Krist i njegova slava svima očitova onda, kad se krstio, te se otvoriše nebesa, a duh sveti siđe u liku goluba, i stade nad njim, a glas oče zaori, svjedočeći u prirok sinu. Ovo je sin moj ljubljeni, njega slušajte. I to se govorilo, jer je Bog imao doći u pustinju, od vajka da besputnu i nedohodnu. Poganski narodi nisu poznavali Boga, te su se od njihova spomena svi pravednici Boži i proroci odrećali. Iz toga naređuje onaj glas da se pri prvi put Božoj riječi, da se ne i opor poravni, kako bi o ovom dolasku Bog naš mogao ići naprijed. Pripravite put gospodnji, to je onaj blagovjesnički proglas i utjeha nova, što nam ono želi svim ljudima dati do znanja spasenje Božje. Na visoku se uspni goru, blagovjesniče Siona. Podigni snažno svoj glas, blagovjesniče Jeruzalema pošto je bilo riječi o glasu što viče u pustinji, ove spomenute tvrdnje ponajprije odgovaraju blagovjesnicima, prikladno se njih spominju i navješćuju dolazak Boži među ljude, pa je spomen blagovjesnika zgodno uslijedio i za proroštva o Ivanu Krstitelju. Koji li je dakle taj Sion, ako ne onaj što se ranije zvao Jeruzalem? Jer je i sam bio gora, kao što tvrdi ono pismo kad veli i gora Sion gdje si se nastanio. I apostol, pristupili ste gori Sionu. Nije li možda time označen apostolski zbor izabran iz negdašnjeg naroda obrezanja? To je onaj Sion, Jeruzalem, koji prihvati spasenje Bože, a sam je sagrađen na gori Božjoj, to jest na jedinorođenoj njegovoj riječi kojoj naređuje da se uspne na visoku goru i navijesti riječ spasenja. A tko je taj što javlja blagu vijest ako ne evanđeoski zbor? Što znači navješćivati blagovijest? Znači propovjedati svim ljudima, a ponajprije gradovima judinim, Kristov dolazak na zemlju. Euzebije Cezareski rođen je 265. godine preminuo 340. Bio je biskup u Cezareji Primorskoj, glavnom gradu tadašnje Palestine, danas u Izraelu. Autor je velikog broja književnih dijela. 313. godine izabran je za biskupa u Cezareji jer je bio prijatelj cara Konstantina. Na prvom Nicevskom saboru zaozeo je pomirljiv stav te želio postići kompromis između zagovornika arijanstva i njihovih protivnika. Ispojed dvjere što je on predložio, postala je, čini se, temeljem nicejskog vjerovanja prihvaćenog na tom saboru. I nakon nicejskog sabora, Eusebije će biti uključeno u borbe oko arijanstva, te se zajedno sa Tanazijem Aleksandrijskim, koji je kasnije bio prognan 335. godine, bori za pravovjerni nauk. Ubrzo nakon smrti cara Konstantina umire i Eusebije, Verjetno uce Zareji.